Poštovani gledatelji, u velikom smo tjednu. Dobrodošli u još jednu emisiju Vidljivi tragovi. Ovih dana razmišljamo o tajstvu naše vjere i o tajstvu naših života. O tome danas pričamo s našim pa iznimnim gostom, koji ima iznimnu životnu priču. Nekad je bio prvak svijeta čak u kickboksu, a danas je odlučio ući u sasvim drugačiji ring. Pozdravljam Dražena Ordulja. Hvala Isusi Marija. Otprilike ide ovako vaša priča. Bili ste golman u Hajduka do drugog srednja, tako? Znači, uspješan sportaš. Bili ste prvak Europe u kickboksu 1993. Tako, prvak svijeta u kickboksu 95. i 96. Znači, dva puta čak. Dva puta. Živjeli ste u Njemačkoj životom koji ste nazvali Ajme život. Objasnit ćemo što je to. Vratili ste se u Hrvatsku 97. oženili 98. Radili ste u diskotekama. Opet Ajme život, nasilje, tuče, svega je tu svega bilo. Svega je. O tome ćemo isto. 2004. otvorili ste striptease bar u Splitu. 2014. zatvorili. A u tih 10 godina stalno ste osjećali neku grižnju savjesti, imali ste bračne, poslovne probleme, uspone, padove, postupno ste pronašli Boga i započeli proces obraćenja uz pomoć splitskih Klarisa, koje su za vas molile. Sa sestrom Suzanom, posebno neizmjerno, koja je za mene zaista kao majka duhovna od prvog dana tada bila. Pozdravljamo je, ako gleda ovu emisiju, ako ne ovako preko televizije Jadran, vjerujem da može to preko interneta na našem YouTube kanalu. Zatim, uz pomoć svećenika nekih naših, recimo pokojnog fra Josipa Marcelića, Don Mije Grozdanića i nekih oca, drugih. Oca Branka Zebića. I Petra Mate Brečića, koji je prvi ustupio u moj klub gdje mi je dao jedne savjete duhovne. Vi ste sate provodili dok je još bio otvoren klub na internetu i slušali ste i gledali ste. Tako je. Naše poznate svećenike, recimo Don Damira Stojića, Tomislava Ivančića, Dražena Radigovića. Dakle, mnoge ste slušali i gledali i tako ste zapravo upoznavali vjeru. I upoznavao sam koji je Isus Krist. Da vidimo što ste otkrili. Otkrio sam da sam bio jednostavno moja moralna vertikala je totalno bila poljuljana. Do tog trenutka proživljavao sam duhovnu smrt. U biti bio sam na duhovnoj smrti, nisam uopće imao ono unutarnje svjetlo, nisam imao dar, nisam uopće vidio, nisam imao dar da mogu biti razborit, da mogu shvatiti što je dobro, što je zlo. U tim trenucima, u tom trenucima kada sam započeo gledanje, upoznavanje vjere, shvatio sam da sam bio rob grijeha. Shvatio sam da je moj život bio zarobljen. Shvatio sam da nisam imao život, nego da sam bio rob grijeha koji je ušao u moj život kroz moje rane iz mog djetinjstva. U početcima kada sam otkrivao svoju vjeru u svom životu, u sebi, u istinu, kad sam poznavao u sebi istinu, sam upoznao da sam jedan grešan, da sam najgrešniji čovjek trenutno na svijetu, da postoji razlog zašto je to tako, i onda sam kroz čitanje, kroz internet, kroz knjigu Kako prepoznati zamke zloga, koja je bila prva moja knjiga koju sam uzeo u ruke, otkrio da sam ja bio ranjeno dijete u djetinjstvu. I iz te ranjivosti, iz te odbačenosti možda ili diskreditacije okoline i društva, pokušao sam naći sebe u nečemu drugome. Otišao sam u krivome smjeru. Ja sam shvatio iz dana u dan sve više i više shvaćam. Proces obraćanja je svakodnevni trenutak života. Proces obraćanja je do kraja života ovozemaljskog dok ne sklopi noći. Bog mi je dao to iskustvo i svom ljubav i svom milosrđu da iskusim opipljivo iskustvo zla, iskustvo zloga, iskustvo grijeha. Grijeha koji je rastočio sve moje odnose među bližnjima, u društvu, u prijateljima, u zajednici. Taj grijeh je vladao sa mnom, bio sam marioneta grijeha koji je upravljao sa mnom. Je li grijeh isprva privlačen? Da, itekako. I perfidno privlačen.
tako zapakiran da jednostavno u nezrelosti svog života i neizgradni karakter kao tinejdžer mi je ponuđeno sve ono što je lijepo, sve ono što bi se mogao sebi, ono što bi mogao sebe i u životu oblikovati u tom smjeru. A koji su to tipični, glavni grijesi na koje se najlakše navuku mladi ljudi, tinejdžeri, evo sportaši, koji ima uspjeha? Da, pa eto, mene je samopouzdanje u sebe preveliko. Mislio sam da upravljam situacijom, da sam ja taj koji upravlja situacijom u svom životu. Nisam Boga uopće poznavao, nisam uopće poznavao da sam ljubljeno dijete Božje i da je moje tijelo hram u kojem mora živjeti Duh Sveti, nego sam mislio da je moje tijelo sredstvo kojim ja moram sebe dokazati. Kome? Pa okolini, očito. Što ste htjeli postići? Pa htio sam očito postići da uspijem u životu. A što ste smatrali da je uspjeh? Smatra se uspjeh da je biti, ajmo reći, neko ko neće dati na sebe, jer sam imao ranije te koji su me odveli u tome da se obrani. Nisam imao obrambeni mehanizam kao dijete, očito. I onda sam išao da imam obrambeni mehanizam i onda da budem malo možda i snažan, jer sam inače tako emotivan i naivan dosta bio u životu. I onda me očito to malo ohrabrilo da idem u tom smjeru da se branim. I kako ste se osjećali kad biste primili dakle nekakav pokal, da, prvak svijeta u kickboksu? Ja sam mislio da mene to ispunjava. Nije me to nikad ispunjavalo. Nisam se nikad osjećao kao neki šampion. Nikada. Ja mislio sam da jesam, ali nisam nikada. I u tim trenucima nikad nisam eksponirao se poslije kao neki mnogi drugi. Uvijek sam bio u samozataja. Očito je tada Bog i već djelovao u mom životu, mada ja to nisam znao. Jer nisam nikad bio ja eksponiran. Uvijek sam nekako bio samozatajan, uvijek sam nekako bio u drugome planu. Nisam bio da ja moram po svaku cijenu neke situacije u životu kontrolirati. Pogotovo taj neka pojas, taj neki pehar, taj neka titula. Nije meni to ništa predstavljalo. Uvijek sam bio u svom životu, uvijek sam bio i ono mali čovjek iz Srnjina. Kad vidite danas mlade ljude, mnoge i ja vidim na ulici, ili su u alkoholiziranom stanju, ili su čak drogirani, vidite kako žive. Što vi osjećate? Evo vama suza na oči dolazi. Da, tako. Ne znaju. Ne vidi. Tama. I meni je bila jednom tama. Grijeh u čovjeku stvara tupost. Vjerujete li stvarno da vam je sve oprošteno? Da. Da, itekako. I to vjerujem. Više vjerujem da mi je sve oprošteno. I više vjerujem u onoga ko mi je oprostio. Više vjerujem u Krista. Više vjerujem u blaženu djevicu Mariju nego u samoga sebe. Da oni postoju više nego da sam ja živ. A vjeruju li drugi u to? Pa ne znam. Znate kakvi smo mi ljudi? Znam kako je, znam po iz svog iskustva. To on sad priča. I iz svoga iskustva znam, pa eto, ja mogu reći da je to neizmjerno iskustvo, da tolike ljubavi, tolikog oproštenja, tolike ljubavi, da to ne može se opisati. Ja vam to ne mogu opisati. Ja to mogu samo proživjavati u svome srcu i mogu pokušati svojim životom svjedočiti i svojim životom pokazivati i nekako na taj način nekom objasniti što se meni desilo u mom životu, u mom srcu. Je li vam smeta kad su ljudi nepovjerljivi? Kažu, pa to ti onaj što je imao striptiz bara, vidi ga sad. Uopće mi ne smeta ništa, sve znam. Srce im osluškujem sve što mi se govori i što mi pričaju i znam da je to normalno jer sam bio ja kao i oni. Kad me Bog oslobodio grijeha, kad me Bog oslobodio zarobljenosti grijeha, kad mi Bog dao svjetlo, kad me izveo iz tame, kad mi su se počeli otvarati oči, kad sam počeo gledati očima ljubavi, onda sam shvatio koliko sam ja grešan bio, koliko sam bio u tami i onda razumijem svakoga koji tako misli, jer ja sam isto tako govorio. Bog mi je stavio pred oči sve moje doživljaje kako sam ja govorio, za ovoga, za ovoga, za ovoga.
sve mi se vraća. Ali sad ja to razumijem, apsolutno nikome ne zamjera ništa, dapače, ljubim ih. Stvarno? Stvarno. Najvećeg neprijatelja koji mi je najveće zlo učinio u mom životu, ga ljubim. Zašto? Iskoristio moje slabosti. Zato što sam ja bio grešan i znam kako je meni bilo. I razumijem njega. On nije svjestan toga. Ne. Zarobljen. Čovjek u grijehu je zarobljen. On ne vidi. On je slijep ko što sam i ja bio slijep. Ja nisam vidio prsti ispred očiju. Je li vam to olakšava da ljubite ljude? Kako? Osjećaj da oni zapravo ne znaju što čine. Da, istina. Ne znaju što čine. Ne. Bog mi je dao svoju ljubav i svom milosrđu. Blažena Djevica Marija me svakodnevno iz trenutka u trenutak vodi pod križ Kristov. Da gledam Isusa na križu probodena. Da gledam njegov otvoreni Bog iz kojeg se izljeva krv i voda. On je se dao za mene. Za sve ono što sam ja učinio. Za svaki moj grijeh. Pa da ja nekoga osudim, ja sam najsretniji čovjek ako me može neko povrijediti, poniziti, omalovažavati, ako mi može reći da sam prolupa, da sam obolija, da sam totalno otišao. Ja sam najsretniji jer ja ću ga ljubiti, zato to odmah će mu se oprostiti. Ja mu odmah opraštam. A znate što je Sveti Pavao rekao? Lude ovog svijeta odabra. Bog, da. Ali gledajte, jednostavno, i to je istina. To je istina. Ja sam najsretniji, ja sam trenutno, ja proživljavam svaki dan svoju uskrsnuće i svakog trenutka. Blažena Djevica Marija i anđeli, moji zagovornici na nebu. Bog mi je dao tu milost. Puno mi je oprostio. I svakog trenutka mijenjam sebe. Svoju nutrinu, svoju karakter, svoju narav, jer je toliko... Ali to je moguće mijenjati? Ne, samo, sa Kristom je moguće. Sa milosti Blažene Djevice Marije, koja je posrednica svih milosti, koja je naša majka, koja želi da otvorimo svoje srce, koja želi da nas povede i nosi nas u svome srcu, na svojim krilima. Ja sam i ovdje sada u ljubavi njenoj. Jer mi ona dala tu ljubav i dala mi tu milost da budem vaš gost večeras. I da mogu svjedoči to što je majka nebeska napravila u mom životu, kako me oblikuje u svome srcu, kako me upoznaje sa svojim sinom, kako želi da slijedi njegov sin, da nosim svoj križ svaki dan, iz trenutka u trenutak. A križ je žrtva, a to znači podnositi svakoga do iznemoglosti. Do iznemoglosti. Do iznemoglosti. Do iznemoglosti. Podnositi biti svakoga. Biti strpljiv, ali u ljubavi i blagosti. Blagosti. U blagosti i ljubavi. I sa Kristovim očima kojima mi nebeska majka nam da, s tim Kristovim očima gledati svaku osobu, pa i onu koja me najviše povrijedila u životu, i mene, i moju ženu, i moju djecu. I te osobe koje su do dna povrijedile moju ženu i moju djecu. Ja gledam s Kristovim očima i sve im je oprošteno. Može li svako tako? Može samo Krist u nama. Mi ne možemo. Ja sam nesposoban za bilo šta. Sve što mogu sada, u ovim trenucima svog života, mogu sa Blaženom Djevicom Marijom i s Kristom. I to me nema niti malo obzira prema ljudima da to kaže. Nebitno što će biti sutra i presutra. Ja vršim volju Božju. Volja Božja je da ljubim, ljubim i ljubim. Praštam. Prašta i prašta. Da se poništavam. Kako mislite poništavate? Zato što... Pa nije nas Bog stvorio da se poništimo. Ne, nego da budemo radosni i veseli, ali u meni postoje zle sklonosti, moja zla narav koja pokušava nešto uvijek za sebe. Aha, to želite poništiti. To želim poništavati. Znači, na nama je da mi zapravo dopustimo da Krist živi u nama. Ja potpuno moram biti raspoloživ i predan Isusu Kristu i njegovoj neizmjernoj ljubavi, otajstvu križa. Potpuno i umom, i mislima, i riječima, i djelima, i srcu, i mišom, i sviješću. I onda će Krist raditi u meni. Ja moram otvoriti svoje srce, otvoriti cijeloga sebe, svu svoju nutrinu, predati njemu, da on upravlja samo. Ja ne mogu upravljati. Ja ako pokušam bilo kad išta napraviti, bez Krista ja loše radim, jer sve što je dobro, svaki pokret čovjeku dolazi od milosti Božje, od milosti Božje. To je meni Bog stavio moje srce i nebeska majka mi je to stavila moje srce i ona me tako uči. Ako smijem primijetiti, vas motivira velika ljubav prema Kristu.
Krist mi je puno oprostio. A kome je puno oprošteno? Puno ljubi. Ovaj svijet u kojem sam živio, sam me uništio grijeh u tom svijetu. Svijet ne, svijet je savršen. Boga je stvorio da uživam u njemu. Da budem radosna, da budem vesel, da imam svoju obitelj, da imam svog prijatelja, brata, da imam sve u ljubavi, u veselju i radosti. Da sve što ima, da je sve blagoslov njegov, da uživam u svemu tome. Ja sam sve to iskomplicirao. Ja, čovjek sam, sve to iskomplicirao i zapetljao sam se u lažima kojima mi je grijeh stavio u moje srce. I od tog grijeha krene sve namisli i nečistoće i razvrat i lud i pijančevanje i neuredan život i sve loše. Po čemu znamo da smo daleko od Boga, da nam treba njegova milost, pomoć i da se trebamo bitno promijeniti? Koji su to simptomi u nama? Nemir. Nemir? Nemir. Kakav nemir? Postoji jedan mir, ja sam ga doživio. To je mir neizmjeran koji daje sam Bog. To je mir koji prihvaćaš svaku trpljenju, svaku patnju, svaki križ, bolest, nesreću, nezgodu, probleme materijalne, financijske. Meni je grijeh izazvao ogromne materijalne probleme, financijske. Posljedice mog grijeha su ogromni, ali ja sam miran. To je taj Kristov mir. To je Kristov mir. Zašto? Zato što nisam to sve radio u znanju, nego u neznanju. Nisam želio to. Napravio sam. Uzrok je moj grijeh u meni. Dakle, vi ste mirni jer vjerujete Kristu i vjerujete da idete prema vječnosti. Da, ali ja sam i upoznao. Ja sam upoznao u svome srcu ono što me čeka. Što ste upoznali? Taj neizmjerni mir. Tu dubinu, to ono što nema, što, to nikad u ovom svijetu nisam doživio. Upoznao sam onoga koji kad dođe na Euharistiju, kad dođe u ispovjedaonicu, kad stanem na ispovjed, kad osjetim krv Kristovu koja me pere, koja me čisti, kad izađe van i ja sa riječju koju imam, koju mi on daje, riječju svog svjedočanstva, ja sam slobodan, ja letim. Kad otvorim Bibliju, svaka riječ me proživa, svaka riječ mi dodiruje srce, vidim sebe, vidim svoj život. Ja ne znam, to je meni stavljeno tako u srce. Ja bih volio to, ja nemam vokabular, neke riječi, nisam teo, ja on priča ono što osjeća u srcu. Mnogi su vam svećenici pomogli, to smo već kazali. Da. Ko su za vas svećenici? A svećenici su za mene, ja bih plakao sad na svećenici. To su Kristi. Oni su Marijini sinovi i po njihovim rukama ja dobivam onoga koji je neizmjeran, koji je veličanstven, koji je beskrajan, koji je meni dao jedan novi život, jednu novu dimenziju. Po njihovim rukama ja dobivam život svaki dan u pričesti. Po njima dobivam život u ispovjedaonici. A ne zbunjuje vas to ovako kad pročitate ovaj svećenik učini ovo, ništa, ovaj ono, ne, oni su, razvratni, ne, ba, ništa, korupcije. To, a kako će mi kada su oni su slabi, oni su ljudi koji ja. Mislite da je važna poslušnost crkvi? Ne znam, ali eto, meni je to Bog stavio u srce, Blažena Djevica Marija. Crkva je majka. Ona je moja majka, ona me uči o Kristu sve, ona me uči ko je Krist, ona me uči ko je Blažena Djevica Marija, ona me uči ko su sveci, ko su apostoli. U crkvi dobivam život u ispovjedi, doživljavam život u pričesti, tu mi se daje Krist, sveto pismo, to je kuća, to je hram Oca Nebeskoga. Rekli ste, bili ste ratnik, jel? Kickboks. The warrior. Yes. Ok. A sad ste neki drugi, jel? Sada sam Kristov ratnik. Ratnik nebeske majke Marije. U lijevoj ruci mi je krunica, u desnoj ruci mi je križ. Molitva. Blažena Djevica Marija je moja majka. I s njom svaki dan u molitvi sam. I nadahnuje me i daje mi duha da životom svojim, da svjedočanstvom svojim, da se molim za obraćanje grešnika,
da se molim baš za one najtvrdokornije grešnike koji su u teškoj tami. Ste vi razbojnik na križu? Ja sam bio najveći progonitelj. Progonitelj? I progonitelj, grešnik, to mislim. Progonitelj, grešnik. Ja sam svojim životom progonio crkvu, progonio sam svojim životom Krista i Mariju. Svojim životom sam bio sablazan kršćaninu. A danas je kršćanin, kad vidim sebe, to je čovjek koji je od jutra do mraka sjedinjen s Bogom u molitvi za svoga bližnjega, da daje sebe, da daje ljubav bližnjemu. I onda ste Kristu rekli, sjeti me se. Da. I sjetio vas. Po materinoj molitvi vjerovao. Više nemate klub, jeste li u financijskim problemima, kako živite, što radite? I je li vas strah? Strah me nije. Imam toliko ljubavi koji mi daje Krist da straha nema za ničega. Financijski radim u skladištu u Bakoma kod mog prijatelja kojeg mi je isto Gospod stavila u svete obitelji u crkvi kad sam dolazio kod Marcelića svako jutro, pa sam rekao da se ostavljam svega, da ću početi raditi i njemu zahval. Izlazi mi puno susret kako služim Bogu, kad trebam izaći posla i tako dalje, uvijek mi izaći. Vjerujem u Božju providnost. On je Bog naš, tata naš koji proviđa i dovoljno će mi dati onoliko koliko mi je potrebno. Bitno mi je da moju djecu izgradim u ovoj ljubavi koju meni dao Bog i njima pričam svakodnevno u svom životu. Njima svjedočim kao moje djeci što je grijeh učinio u ovome životu. Ali to je dobro, možda oni kažu, pa kad je tata ide, ni ja, pa ću se obrati. Ja, ali to Bog vodi, ja vjerujem da to Bog vodi. Bog svako zlo, svako loše, sve okrene na dobro, u krajnosti. Moja mater je cijeli život mene čekala, pa evo dočekala je u mojoj 40. godini da me dotaka Bog. A cijeli život je patila i trpila i molila se i sve. Vi ste stvarno svašta prošli, imali ste i bračnih problema, što je logično u život koji ste vodili, ostali ste sa svojom suprugom, mnogi se danas razvode. Da. Je li to nemoguća misija gotovo postala za mnoge ostati zajedno do smrti? S ovim svojim iskustvom koje imam sada, mogu samo reći da je moja bila žena hrabra i zaista je bila uz mene i zaista je ustrajala u svemu sa mnom i do kraja i nije joj bilo lako i zahvalan sam za to. Postoji način i moguće, to je krunica Blažene Djevice Marije, zajednička molitva, zajednička Euharistija, Sveto pismo na stolu. Obitelj danas koja ne moli, ja to govorim svog iskustva, obitelj koja ne moli, ako ima problem, ne znam da li može opstati. Obitelj koja moli najvećim teškoćama i najvećim problemima može opstati, jer molitva Blažene Djevice Marije, krunica Blažene Djevice Marije, ja vjerujem, jer mi je stavila u srce, to je meni dokazalo i to je mom životu vidljivo, je rješava najveće poteškoće života ljudi, ali vjera, ona iskrena, istinska vjera, ne ono, ne da mi se. Kako mislite, ne da mi se? Ljudi se boje otvoriti Bogu. Ljudi se boja ako otvore Bogu svoje srce, svoje... A izgubit će. Završit će na križu. Završit će na križu. Ako križu je spas. Tek sam shvatio to sada, da je u križu spas. Da je u križu. Zašto? Zato što je križ sama ljubav. Tamo je Krist. Tamo su njegove ruke raspete, koje žele da me zagrle. Okrvavljene ruke. Njegovo izmučeno, ispaćeno lice, a pod križem Majka Marija. Ona me vodi u avanturu prema Kristu. Ona me vozi u ono nepoznato. Ona me uvela u tu ljubav svoju, u tu neku vjeru gdje nešto ne vidim, idem negdje. Gdje sam to osjetio u srcu. Pa ide i vjeruje. Hvala vam lijepo na ovom razgovoru. Želim vam da i dalje uskrslavite svakog dana, u svakom trenutku. Evo, možete se obratiti našim gledateljima, svim onim ljudima koji su vam pomogli. Posebno zaboravio sam reći mog duhovnika, mog svećenika iz moje župe. Vi ste sad u pastoralnom vijeću i ministriram svome svećeniku, Donati Deliću. Sama prisutnost njegova uz mene mi daje novi život. Njemu se najmjeru zahvala i svim ostalim svećenicima koji su mi pomogli u onim mojim trenucima kada sam bio izgubio.
Hvala svima i evo jedno iskreno oproštenje za sve one koje sam u svome životu radeći u ovom gradu na bilo koji način povrijedio, na bilo koji način nanio neku štetu svojim rječnikom i lažima ili nekim stvarima koje nisu dolične. Oprostite mi iskreno, od srca se kajem svima i onima preko mora i iz drugih zemalja, jer sam svima bio doticaju, jer sve što sam kod napravio i učinio nešto loše, učinio sam neznanju, jer sam bio rob grijeha, nisam vidio i nisam razumio. Hvala vam i sretan vam Uskrs. Hvala vama također. Poštovani gledatelji, ova emisija Vidljivi tragovi. Sretan vam Uskrs. Ostanite uz radosnu vijest. Doviđenja.